I dok se tržište kriptovaluta trenutno nalazi u jednom neutralnom ili možemo reći čak u jednom bearish trendu, što je naravno posljedica halvinga i sad slijedi stabilizacija tržišta i marketa, svakako ima tokena, a svakako da ima tokena naravno koji čak i u ovom periodu nestabilnosti prave rezultate i rast, a također i onih koji, od kojih očekujemo da će to isto praviti. Za primjer uzimamo jedan token kojeg smo obradili u preselu, znači u predprodaji, gdje ste mogli token kupiti prije nego što je lansiran na mjenjačici, a vjerujem da ste mnogi čuli i od drugih youtubera o ovom tokenu, a to je token Slotana. Ono što možemo primijetiti, ona je lansirana negdje početkom maja po cijeni od 0.0125, tako nešto je bilo, i možete vidjeti po chartu da smo napravili jako lijep rast i čak danas smo išli do zone od 0.05, kao što možete vidjeti, što znači da smo probili sve zone otpora, odnosno na all time high cijeni smo, što znači da smo od lansiranja sigurno napravili neka 3x ili 300% rasta, ili ko je kupovao na samom lansiranju, to je oko 300% profita pod uslovom da niste do tada prodali tokene. Nakon čega je naravno trenutno uslijedila korekcija, jer oni koji su bili zadovoljni na ovoj cijeni su prodali svoje tokene, uzeli profita i to je to, ispali, možemo reći, iz igre, ili su prodali dio tokena, a dio tokena čuvaju za potencijalno još veći rast. Ono što je interesantno u vezi Slotane je da je to ništa drugo nego meme token, koji vjerovatno ima mnogo jak community i zajednicu, znači koja je odlučila da podrži ovaj token. I možemo vidjeti market cap je na već preko 86 milijuna dolara, što je još uvijek dosta malen market cap iz razloga što još uvijek ova valuta nije izlistana na top mjenjačicama kao što su Binance, Bybit itd. Što znači, ako pojačamo volumen ili ako budemo izlistane na nekoj top mjenjačici, sigurno sa cijenom možemo ići gore. E sad, ono što je interesantno su naravno tokeni koji će također uskoro biti izlistani na mjenjačicama, a recimo sad su u fazi predprodaje, što znači da ih možete kupiti prije nego što ostali znaju za njih, i naravno potencijalno ako im cijena ovako skoči i vi napraviti profit. A prvi token o kojem govorimo je Winner AI, još jedan meme token možemo reći, možete vidjeti kombinacije čuke, kombinacija umjetne inteligencije, i ono što je interesantno da su do sada u ovoj svojoj fazi pretprodaje prikupili nekih 1.700.000 dolara od predviđenih 1.800.000, nakon čega stupa na snagu iduća faza. Trenutna cijena tokena u pretprodaju je 0.0007, znači dosta niska ulazna cijena, što znači kad token bude izlistan sigurno nekako vjerujemo da će imati veću cijenu, jednako je potencijal za napraviti profit, mada naravno uvijek svaki ovaj token u pretprodaju nosi rizik sa sobom, pogotovo do baranja cijene. I naravno tu na sajtu imate zapravo sve detalje, ali ono što je najbitnije da znate, znači Winner AI ili Winner Dog je zapravo jedna kombinacija meme tokena sa umjetnom inteligencijom, od kojih im je plan da imaju zero fee, znači 0% provizije za, mislim, transakcije u sklopu ovog projekta. Tako da na sajtu možete pogledati najbitnije detalje. Ukratko, tokenomics 30% znači ide na ovu pretprodaju, ostatak ide na staking, naravno kao inače, community, marketing i tako dalje, a ukupna distribucija 69 milijardi tokena. I to je u suštini u vezi ovog tokena, ne moram previše trošiti riječi o meme tokenima. Slotana je sličan koncept, a ako i ovaj napravi sličnu priču, naravno imamo potencijal za napraviti profit. Klasično, odaberete iznos kojeg želite, povežete recimo sa svojim Phantom novčanikom ili nebitno koji već imate i kupite recimo u Tetheru, Ethereumu, Ethereum inače veća provizija, ali u Tetheru ili nekoj drugoj valuti ako želite ovaj token. Drugi token pominjem iz razloga što naša balkanska kriptomjenjačica treba krenuti uskoro, mislim još 20 dana, to je Crypto Unity platforma. Imate inače moj zadnji video o tome gdje sam pričao, odnosno napravio kompletnu analizu ove platforme i šta očekujem. Sam token 0.005 trenutna cijena, što je dosta niska, pogotovo zbog market capa od svega
760.000 dolara, što znači ako konačno bude lansirana ta mjenjačnica i ako upotrebljivost tokena, a vjerujem da hoće, znači dobije na snazi, naravno i token, odnosno cijena tokena bi vjerujemo mogla ići gore, jer će sve ovo se vjerujemo pojačati, naravno kad konačno ta mjenjačica bude lansirana. O Crypto Unity i CAD tokenu neću isto trošiti previše riječi jer imate i moj zadnji video o tome. I treći token, ako je Slotana napravila baš brutalnu priču, možda i isto imeni, odnosno slični projekat Cialana napravi istu priču, baš zato što vjerujemo da je ovo možda projekat od istih vlasnika, odnosno od Slotane ili barem od strane Slotane, ali u svakom slučaju za sada su prikupili svega pola miliona dolara u pretprodaji, cijena jednog tokena 0,022, znači dosta je veća cijena nego što je imala Slotana u fazi pretprodaje, tako da nakon što ovaj token bude lansiran na mjenjačnici, možda bude sa cijenom čak i veći nego što će imati Slotana. Ali naravno ne mora da znači da će ovaj projekat napraviti isti level uspjeha kao što je trenutno Slotana. U svakom slučaju meme token, naravno znate šta meme tokeni nose sa sobom, nose sa sobom rizik, nose i istovremeno i potencijal, sve zavisi kako market i kako kompletan marketing odrade, odnosno da li će privući dovoljan broj investitora ili ne. U svakom slučaju to su recimo tri interesantne projekte koja sebi u najmanjem možete pribilježiti i čekati ih recimo ovako na mjenjačnici kad sve bude pokrenuto, pa onda na mjenjačnici kupiti, čekati rast cijene itd. To je to, svi bitni linkovi ovih tokena su naravno u opisu videa.